Dragi malci radoznalci, sigurno ste već umorni i pospani od silne igre. Zato se udobno smjestite, zatvorite oči i možemo krenuti zajedno u čarobne svjetove orkestra priča. Večeras ćemo upoznati djevojčicu koja je u ovom svijetu koji nekad zna biti taman i tužan pronašla svoje svjetlo. U carstvo snova putujemo uz priču Djevojčica sa šibicama. Psst, krenimo zajedno. San je iza ugla. Bila je zima, hladna i mračna noć u kojoj su jedino svjetlo bile bijele pahulje koje su gusto padale na grad. Otkucavali su zadnji sati stare godine. Ljudi su užurbano hodali ulicama prekrivenim svjetlucavim snijegom, noseći vrećice s poklonima, smijući se i iščekujući novogodišnju noć. Bila je to najsvjetlija noć u godini, noć u kojoj su zvona odzvanjala kroz grad, a toplina svijeća i smijeh ispunjavali domove. I dok su ljudi s nestrpljenjem odbrojavali sate do ponoći, u moru ljudi ulicama prekrivenim snijegom hodala je malena, bosonoga djevojčica. Na sebi je imala tanku iznošenu haljinicu koja nije mogla zaštititi njeno krhko tijelo od oštrog zimskog zraka. Bosih stopala, crvenog nosića i ispucalih promrzlih ručica djevojčica je nudila prolaznicima šibice. Svaki put kad bi netko prošao pored nje, podigla bi svoje ruke, drhtavim glasom ponudivši šibice. Ali nitko nije stajao. Šibice, molim vas, kupite šibice, tiho bi prošaptala, suznih očiju. No, ljudi su bili zaokupljeni vlastitim brigama i slavljem, potpuno nesvjesni njezina prisustva, kao da je bila samo dio hladne zimske noći. Hodali su dalje, smijući se i noseći darove, a mala djevojčica ostajala je zaboravljena i sama. Prošla je čitava večer, a ona nije prodala ni jednu kutiju šibica. Nije imala hrabrosti vratiti se kući praznih ruku, jer je znala da bi je otac mogao kazniti. Sama pomisao na to ispunjavala ju je strahom, ali više od toga mučila ju je glad. Njezino malo, promrzlo tijelo treslo se od hladnoće i umora. U zraku je osjećala miris pečene hrane koji je dolazio iz domova, a svaki put kad bi zatvorila oči, zamišljala bi topli obrok na stolu. Mjesto gdje bi mogla sjesti i osjetiti toplinu, gdje bi se barem nakratko mogla skloniti od zime. Hodala je i dalje, gledajući kroz prozore domova. U jednoj kući djeca su trčkarala oko bora, uzbuđeno otvarajući svoje šarene poklone, dok su ih roditelji promatrali s osmijehom. U drugoj, starija gospođa sjedila je u naslonjaču, okružena unucima, pripovjedajući im priče o prošlim vremenima. Djevojčicu je obuzela toplina dok je gledala sve te prekrasne prizore, ali onda je pogledala svoje promrzle ruke i osjetila da više ne može podnijeti hladnoću. Sklonila se između dvije kuće, pokušavajući se zakloniti od hladnog vjetra koji joj je probijao kosti. Njeni prsti bili su ukočeni,
gotovo potpuno bez osjeta, pa je odlučila zapaliti jednu šibicu kako bi se barem malo ugrijala. Drhtavim rukama uzela je šibicu i kresnula je. U plamenu male šibice odjednom je ugledala veliku peć i čak je osjećala njenu toplinu. Pružila je ruke prema plamenu, nadajući se da će se ugrijati, no šibica se brzo ugasila, a slika peći nestala je u tami. Odlučila je zapaliti još jednu šibicu kako bi ponovno vidjela toplu peć i osjetila njenu toplinu. Međutim, ovaj put pred sobom je vidjela čitavu sobu ispunjenu svjetlom i toplinom. U sredini sobe stajao je veliki stol prekriven bijelim stolnjakom na kojemu je stajalo prekrasno porculansko posuđe. Na stolu su bile brojne delicije, mirisne i sočne, a najviše joj je pažnju privukla pečena guska. Posegnula je rukom prema guski, gotovo osjećajući okus mesa, ali u trenutku kad su joj prsti dotaknuli hranu, šibica se ugasila i sve se ponovno pretvorilo u hladnu, tamnu noć. Pokušala je opet. Još jedna šibica, još jedno priviđenje. Ovaj put pred njom je bio raskošan božićni bor, okićen sjajnim lampicama. Sijale su poput zvijezda, ali kad je djevojčica pružila ruku prema njima, i ova šibica se ugasila. No, ovog puta zvijezde nisu nestale. One su lepršavo uzletjele prema nebu, osvijetlivši tamnu zimsku noć. Djevojčica je gledala uvis, očarana njihovim svjetlom. U tom trenu vidjela je jednu zvijezdu kako pada, ostavljajući svijetli trag iza sebe. Prisjetila se riječi svoje bake, koja joj je jednom rekla da kad god zvijezda padne, to znači da je nečija duša pošla prema nebu. Sa suzama u očima zapalila je još jednu šibicu. I tada se pred njom pojavila baka, njezina voljena baka, jedina osoba koja ju je ikad voljela. Nježno ju je gledala, s blagim osmijehom i toplinom u očima. Bako, uzviknula je djevojčica dok su joj se ruke tresle. Bako, nemoj me ostaviti. Pokušala je zadržati prizor, zapalivši sve preostale šibice odjednom, nadajući se da će baka ostati s njom. Blještava svjetlost obasjala je sve, a baka ju je nježno podigla i ponijela sa sobom visoko gore, na mjesto gdje nema gladi ni hladnoće. Svanulo je novo jutro, hladno i vedro. Prolaznici su u prolazu između dvije kuće pronašli djevojčicu sa spokojnim osmijehom na licu. Sjedila je uz zid s izgorjelim šibicama oko sebe. Ljudi su pomislili kako se jadna djevojčica pokušala ugrijati, ali nisu znali za sve prekrasne prizore koje je te noći vidjela, niti za to da je otišla s bakom na jedno ljepše mjesto. Draga djeco, ne zovem vas uzalud malci radoznalci. Sigurna sam da uvijek primjećujete oko sebe sve, pa tako i ljude koji su tužni ili u potrebi. Nastojte taj dio sebe zadržati zauvijek. I zapamtite, čak i mali znak pažnje ili ljubazna riječ može nekome promijeniti dan, pa i život. Naša sreća postaje veća kad je dijelimo s drugima i zato
Kada sljedeći put vidite nekoga tko treba pomoć, pružite mu ruku. I nadam se da znate da ste vi svijetu oko sebe prava radost i svjetlost. No, da biste to bili i dalje, morate biti odmorni. Zato je vrijeme za spavanac. Orkestar priča želi vam da sanjate najljepše snove. Laku noć!